što Hrvati misle o predsjedanju Hrvatske Vijećem Europske unije. Krapinsko-zagorska županija sufinancira kulturne djelatnosti. Turistička zajednica Savsko-sutlinska dolina i Brigi traži direktora. Jeftini 3D pisači u Samoboru. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Prije Hrvatske bila je Finska, a poslije Njemačka. Radi se o predsjedanju Vijećem Europske unije, što je Hrvatska preuzela od 1. siječnja ove godine. Povodom predsjedanja Republike Hrvatske Vijećem Europske unije, pitali smo građane hoće li to utjecati na kvalitetu njihovog života. Mislim da su kvalitetno svi koji su na tome odradili taj posao. Evo to ovak, koliko sam mogu vidjeti u par ovih znači dnevnika kada sam gledali to ovoga. Drugo ne mogu više reći o tome. Ja ti uopće ne pratim politiku, ali uopće ono. Pa može donesti dobro, da, normalno. Jeste zadovoljni s tim? Pa jesam, ja sam sa svim zadovoljna. Pa ja mislim da bude bolje bilo kad ćemo se sa svijetom, ja mislim da bit će bolje. Što zapravo znači predsjedanje Vijećem Europske unije i zašto je to bitno? Mislim da je to prenapuhana tema, da je, tu se radi o jednoj uobičajenoj birokratskoj rotaciji gdje svaka zemlja dođe na red i nijedna zemlja Europske unije nije pravila toliko u pompu oko svega toga. Dakle, nije to nikakva posebna čast, nikakav big deal, mislim da to treba odraditi časno i korektno i da je to to. Pa kad su predsjednika Sabora Jandrokovića pitali koja je zemlja prošla predsjedala, on nije znao da je Austrija. Tada prije. Većina ljudi ni ne zna ko će biti sljedeći. Očekujem tu da Hrvatska rješava određene tehničke detalje, da diplomatski nastupa u smjeru još većeg jačanja hrvatskog utjecaja, koliko god on jest malen u Europskoj uniji, ali prije svega me je zaintrigirala izjava ministra gospodarstva Horvata koji je rekao da će jačati resornu suradnju u cilju zaštite potrošača, budući da Vlada Republike Hrvatske, to je očigledno, nije ništa poduzelo u vezi sa zaštitom potrošača koji su oštećeni u slučaju Franak. Predsjedanje Vijećem je zadaća koju svaka članica Europske unije mora odraditi i traje 6 mjeseci. Od Hrvatske tu zadaću preuzima Njemačka 1. srpnja ove godine. Krapinsko-zagorska županija u svom je proračunu osigurala preko 1 000 000 kuna za kulturu. Stoga je županija otvorila javni poziv za sufinanciranje kulturnih djelatnosti. Otvorio se javni poziv za kulturne djelatnosti u Krapinsko-zagorskoj županiji za kojeg se osiguralo 885 000 kuna. Mislim da nije potrebno posebno naglašavati da narod koji ne drži do svoje kulture, do svoje tradicije, to je narod koji nema niti budućnosti. I mi smo prepoznatljivi vani upravo po svojim specifičnostima i upravo jednim dijelom i prema načinu na koji se mi odnosimo sami prema svojoj kulturnoj baštini. 3 prioritetna područja za koje su se osigurala sredstva su nakladnička djelatnost, kulturne manifestacije i obnavljanje i zaštita nematerijalne kulturne baštine. Program javnih potreba u kulturi za Krapinsko-zagorsku županiju je izuzetno važan jer upravo programi i projekti prijavljeni na ovaj javni poziv čuvaju i njeguju našu kulturnu baštinu, ali svake godine nas iznenade neke manifestacije i neke aktivnosti koje predstavljaju novi smjer u kulturnom području na nacionalnoj, ali i na svjetskoj razini. Najmanji iznos koji se dodjeljuje je 3000, a najveći 25 000 kuna, a natječaj je otvoren do 7. veljače ove godine. Turistička zajednica Savsko-sutlanska dolina i Brigi, koja objedinjuje općine Brdovec, Dubravica i Marija Gorica, u potrazi je za novim direktorom. Naime, dosadašnja direktorica Melani Tašić podnijela je ostavku, stoga će u kratkom vremenu turistička zajednica po drugi puta dobiti novo vodstvo. Turistička zajednica Savsko-sutlanska dolina i Brigi bira novog direktora, a razgovori s potencijalnim kandidatima već su u tijeku. Raspisali smo natječaj, pristigle su nam zamolbe potencijalnih kandidata. 4 je odabranih u uži krug, obavljamo razgovore s njima.
Stroje smo obavili, razgovore, odnosno intervjue i sad imamo još četvrtu osobu s kojom ćemo, planiramo oko 20. 22. obaviti razgovor. Nakon toga donijet ćemo odluku o odabiru i vjerujem da će to biti do kraja siječnja izabrano. Prošle godine izabrana direktorica turističke zajednice Melani Tašić iz osobnih razloga podnijela je ostavku, tako da turistička zajednica u kratkom razdoblju već drugi put traži novog direktora. Kako smo sad zadnjih godinu i pol promijenili dvoje direktora, malo je došlo do zastoja, dakle u samom razvoju, ali evo očekujemo sad dobrog kandidata koji će uložiti, dakle, napore da se nastavi, evo, minimalno u onakvom obimu i onakvom, dakle, programu kao što je to bilo prije, i evo, vjerujem da ćemo izabrati dobru osobu. Dodajmo da kandidat mora imati odgovarajuću stručnu spremu ili položen stručni ispit, te najmanje godinu dana radnog staža na poslovima u turizmu. U sklopu građanskog utorka u samoborskom pop-up kinu gostovala je diplomirana inženjerka strojarstva Kristina Škaler, gdje je predstavila jednostavne dostupne tehnologije 3D ispisa. Sudionici imali su priliku vidjeti rad 3D pisača i mogućnost njegove primjene u svakodnevnom životu. Mnogi ljudi ne znaju da je danas pomoću 3D pisača moguće napraviti kompleksne stvari koje su primjenjive u čitavom nizu područja i svakodnevnom životu, a njegove mogućnosti predstavljene su u sklopu građanskog utorka u Samoboru. Da li su to rezervni dijelovi, da li su to neka medicinska pomagala, da su to nekakvi kućanski predmeti koji vam trebaju, ili igračke ili nekakve zabavne, ili didaktički, matematički ili nekakvi materijali koji vam za školu, za razred trebaju, da djetetu pokažete nekakve elemente, da nekakvu strukturu pokažete. Ja sam se zainteresirala zato mi je izgledalo privlačno. Mogli smo svašta izraditi, svakakve modele koje bi mi mogla pomoći u školi i izvan škole. Cijene 3D pisača i 3D ispisa više nisu tako nepristupačne i može ih si priuštiti gotovo svatko. Znači, izrada uređaja je pala cijena i više strojevi nisu po nekoliko tisuća eura, nego su od 750 do 250 do 100 eura možete si nabaviti stolni kućni pisač. Pa ja posjedujem svoj privatni 3D printer i uglavnom printam roditeljima kada nešto puhne i tako da mogu im zamijeniti, ne moraju kupovati dijelove. Ako postoji jedan segment moderne tehnologije za kojeg se vjeruje da će značajno izmijeniti svijet, onda je to definitivno 3D pisač, a njime se može printati čak i hrana. Povodom požara u obiteljskom domu u Andraševcu i tragičnog stradavanja 6 osoba u tom događaju, župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar proglasio je današnji dan danom žalosti. Na dan žalosti se ne mogu održavati zabavne priredbe i u svim zgradama u kojima su smještena tijela jedinice lokalne i područne samouprave moraju zastave Republike Hrvatske biti izvješene na pola koplja. Evo, zbog nezapamćene tragedije koja se dogodila u obiteljskom domu Zelena oaza u Andraševcu, gdje je 6 ljudi smrtno stradalo, odlučio sam kao župan Krapinsko-zagorske županije proglasiti dan žalosti za sutra, za srijedu, kao pijetet ljudima koji su tako nesretno stradali u toj nezapamćenoj nesreći. Irena Franceković i predsjednik gradske organizacije HDZ-a Vladimir Skendrović zatražili su ostavku samoborskog gradonačelnika Kreše Beljaka zbog objave na jednoj od društvenih mreža o političkim ubojstvima UDBA-e izvan bivše Jugoslavije. Gospodin Skendrović i ja smo vas kao gradski vijećnici pozvali da javno zatražimo opoziv našeg gradonačelnika s obzirom na njegove izjave koje je eto nedavno dao i na neki način naštetio našem gradu. Samobor je jedna sredina izuzetno bogata kroz svoje različitosti kulturološke, političke i sve ostale, i nažalost ovo nije prvi slučaj da naš gradonačelnik na ovakav gnjusan način istupa u javnosti.
Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala što ste bili s nama i vidimo se ponovno sutra u 17.30. Doviđenja.